Pandemija nije samo usporila svijet, već je i promijenila njegov okoliš. Činjenica da su ljudi ostali unutar svojih granica okrenula ih je češćem boravku na otvorenom, što je itekako utjecalo na prirodne ljepote. Od hrpa smeća do toga da se do udaljenih mjesta gdje bi trebao živjeti u prirodi zapravo dolazi s automobilima. Ekološki problem predstavljaju i jednokratne kirurške maske koje se odbacuju na pločnike i plaže, te završavaju u morima, oceanima, jezerima i rijekama, a njihova razgradnja traje stotinama godina. I baš zato nastao je Neokolišaj, dugoročan projekt portala Punkufer.hr koji apelira na nužnost očuvanja prirode, recikliranje i takozvanu zero waste filozofiju. Projekt Neokolišaj planiramo provoditi tako kroz zanimljiv sadržaj na portalu, razne članke, zatim aktivaciju čitatelja preko nagradnih natječaja, realizacijom nekih njihovih prijedloga, te gostovanje raznih blogera, putopisaca. Kampanjom Neokolišaj organizirane će biti i toliko nužne akcije čišćenja. Planeta se susreće sa mnogim problemima, od klimatskih promjena do mikroplastike koja se nalazi u moru i svukuda, do zagađenja koja možda u Hrvatskoj nisu toliko značajna kao što su na drugim dijelovima svijeta, ali ako pogledate količine smeća koje produciramo kao ljudska vrsta, onda to zove na alarm. U ovu društveno odgovornu misiju, koja radi za boljitak cijelog planeta, Dario će se uključiti kolumnama koje će periodično pisati za Punkufer. Kampanja zapravo želi skrenuti pozornost da kad već jesmo u prirodi, kad idemo u prirodu, da je trebamo i čuvati. Naravno, od onih najjednostavnijih stvari, ne bacanja smeća, ne ostavljanja otpada tamo gdje on ne treba biti, do nekih malo kompleksnijih. Tako da će ovdje biti riječi i o klimatskim promjenama i o emisijama štetnih plinova u atmosferu. A sve to kroz prizmu onoga što Punkufer jest. Najčitaniji portal o gastronomiji, putovanju i uživanju. Kako je redakcija u Zagrebu, mi smo svaki vikend na Medvednici u Parku prirode Žumberak. Ako ima malo više vremena, zaletimo se do Velebita ili nešto. Tako da zapravo svugdje oko nas se može naći super mjesto na kojem možeš provesti jedan dan, kratki izlet ili cijeli vikend. Kao i kod ljudi, za one ljude do kojih vam je više stalo, za njih ćete se više i brinuti. Tako i kod okoliša trebamo raditi na tome da se povežemo što više s prirodom, jer kad smo povezani s prirodom, onda će nam biti i prirodno da se za prirodu brinemo. I to je ono što bi trebalo usaditi djeci.